Evo ga, hvala što ste došli. Dakle, ovdje sam da sve skupa da se podsjetimo na to da je 9. prosinca Međunarodni dan borbe protiv korupcije kojeg naša vlada provodi radno, kao i uvijek. Dakle, ovim putem želim čestitati svim građanima taj dan, posebno predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću koji je šampion korupcije među premijerima Europske unije. Hrvatska je pod vodstvom HDZ-a, premijera Andreja Plenkovića i njegove vlade, postala jedna od najkorumpiranijih zemalja Europske unije. S trona najkorumpiranijeg premijera Plenković je srušio čak i Sanadera. Tijekom svoje sedmogodišnje vladavine Plenkovićeva vlada bila je suočena s brojnim korupcijskim aferama, uključujući Agrokor, JANAF, vjetroelektrane, slučajevi Pavo Barišića, Lovro Kuščević, Gabriela Žalac, Tomislav Tolušić, Josipa Rimac itd. itd. U tim aferama milijarde kuna su nestale, a mnogi ministri i dužnosnici bili su optuženi za korupciju. 29 ministara napustilo je Plenkovićevu vladu. 29. To su dva nogometna tima uz zamjene. Većinom pod optužbom za korupciju. Dakle, to je rekord u povijesti Hrvatske, sigurno evropske, a vjerujem i svjetske politike. Po posljednjoj aferi sa ministricom kulture, Obuljen Koržinek, vidi se zapravo i sva nervoza Plenkovića, koji se upire preko svake mjere dobrog ukusa skrenuti evropske tužitelje s tog slučaja. Da nam svima dokaže da je u redu krasti hrvatski novac, jeli, ali nikako se nije imalo namjeru krasti evropski novac. Na njegovu nesreću, evropska tužiteljica Laura Kovesi nije Zlata Hrvoj Šipek i neće sigurno zaboraviti ovaj slučaj u nekoj ladici, tako da je vjerojatno sljedeća koja će otići ministrica Obuljen Koržinek, a možemo postaviti i pitanje ne više gdje je Plenković u svim ovim aferama, nego što je on u njima, odnosno koja je njegova uloga. Plenković je zaista postao šampion korupcije među premijerima svih vlada u Europskoj uniji. U 2022. indeks percepcije korupcije koji se mjeri u 180 zemalja svijeta, dakle Hrvatska je na tom indeksu zauzela 57. mjesto ispred samo 11 zemalja u Europskoj uniji, a gori smo, na primjer, od Ruande. Prema istraživanjima, u 2022. godini u Hrvatskoj je zabilježeno 13 velikih korupcijskih afera ukupnog iznosa kojim je oštećeno javno dobro u vrijednosti 1,5 milijardi kuna, još u kunama te godine računamo. Međutim, ovo je iznos koji je samo vrh ledenog brijega. Mnoge korupcijske afere nikad nisu otkrivene ili ne dođu do javnosti, a dio njih se riješi tako da se počiniteljima izreknu blagne kazne ili ih se premjesti na neke bolje pozicije ili se uopće ne procesuiraju. Dakle, ukoliko bi korupcija u Hrvatskoj se zaustavila kompletno, značilo bi da bi se godišnje uštedjelo nekoliko milijardi kuna. Pa evo, na primjer, te 2022. godine, ako se vodimo ovim podatkom da je 1,5 milijardi kuna zapravo nestala u korupcijskim aferama, od nje bi se moglo izgraditi 200 novih vrtića, kupiti, na primjer, 100 novih autobusa za javni prijevoz ili pokriti troškove liječenja svih hrvatskih državljana koji se danas liječe u inozemstvu. Korupcija je, dakle, jedan od najvećih problema u Hrvatskoj, nanosi štetu i hrvatskom gospodarstvu, društvu, ugledu zemlje u svijetu i borba protiv korupcije je ključna za napredak Hrvatske, međutim, tu borbu ne može voditi stranka koja je pravomoćno osuđena za korupciju. To vam je kao da požar gasi onaj koji ga je zapalio. Plenkovićeva vlada postala je sinonim za korupciju. Sam Plenković, evo ponovit ću još jednom, šampion korupcije, jer je svojim postupcima i zataškavanjem afera pokazao da korupcija za njega nije problem, već način poslovanja. Korupcija je i glavni razlog zašto ljudi odlaze iz Hrvatske i sve više ih ima u zapadnim zemljama, dakle ne žele živjeti u zemlji u kojoj je korupcija norma, gdje se bogati bogate, a siromašni osiromašuju. Ako ovako nastavimo, Hrvatska će ostati zemlja bez ljudi. Stoga je vrijeme da građani Hrvatske kažu dosta je HDZ-a i korupcije.
Međutim, najbolji, najsposobniji ljudi se i boje ući u politiku, boje se pritisaka, podmetanja, prijetnji, a mogu slobodno reći da evo nije ni čudo da se toga boje, evo pokazujemo i na osobnom primjeru, dakle prijeti nam još uvijek kazna, financijska kazna za djela koja je počinila bivša vlast, dakle imaju razno razne alate kojima se služe da ljude odvrate od ulaska u politiku i to im savršeno odgovara, ili što se ljudi boje. Međutim, poruka građanima, dok god se bojite, oni će nastaviti nesmetano korumpirati. Međutim, kad im hrabro uzvratite, oni će se zaustaviti. Pokazujemo evo primjerom, stranka Centar, tamo gdje upravlja, uvodi red na svim razinama, zaustavlja curenje novaca u privatne džepove. Kad se ne krade, ima novaca i za sve projekte koje evo dosadašnje vlasti su držale u ladicama, za sve projekte na dobrobit građana. Da bi se Hrvatska približila modernim zemljama, razvijenim europskim zemljama, da bi imala budućnost uopće, da bi preživjela, nužno je HDZ maknuti od dotoka javnog novca i to u minimalno dva mandata. Kad ih u dva mandata spriječite da imaju dotok javnog novca, oni će se urušiti sami od sebe. Dakle, evo, čestitam vam još jedan put Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Pozivam sve građane da se bore protiv korupcije i tako što će svojim izborom zaustaviti političku opciju koja je pravomoćno osuđena za korupciju, jer ta politička opcija ne zna drugačije. Zajedno možemo pobijediti korupciju i zaista učiniti Hrvatsku zemljom u kojoj će svi imati jednake prilike, bez obzira na to koliko ste bogati ili siromašni, i uvođenje reda počinje od nas samih. Dakle, ili HDZ ili Hrvatska. Evo, toliko. I čestitam evo i vama Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Evo, nadam se da ćete ga proslaviti i...